Ono s čemu sam sigurno se profesionalno razvila je u tom da sam trebala prilagođavati sebe i način kako radim vrlo različitim i specifičnim situacijama i različitim izazovima s kojima sam se susretila. Pa bih rekla da sam postala tolerantnija, ako je išta. Zasigurno ovaj projekt utjecao na mene na način da stvarno postanem puno strpljivija i nekako osvještenija problema koji su oko mene. Nekako se nalazim u tom privilegiranijem dijelu društva mladih koji znaju kako reagirati na promjene i zapravo kroz ovaj projekt mi je stvarno drago da sam imala mogućnost vratiti to zajednici na način da neke druge mlade osnažujem za rad i za neko aktivnije sudjelovanje u zajednici. Na mene je projekt osobno utjecao tako da sam proširio horizonte, upoznao nove ljude, profesore, učenike iz različitih možda životnih pozadina. Naučio sam valjda donekle se baviti projektnom dokumentacijom, snalaziti u ovakvom tipu posla, što je za mene bilo nešto novo jer mi ovo nije tako primarna profesionalna struka. To mi je bio dosad najveći projekt koji sam koordinirala, bio je izazovan, stalno promijenjen, tako da mislim što se tiče tog nekog učenja je zbilja puno utjecao na mene, ja ne znam sad koji projekt mi se može dogoditi, a da ću ja reći ne mogu to odvoditi, ovaj je bio dobra škola. U profesionalnom smislu sam naučila se nositi sa raznim izazovima, naučila sam se prilagoditi zajednicama na koje nisam navikla, s obzirom da sam radila do sada u velikom gradu, sve nam je bilo na dlanu, otići u neke manje gradove i manja mjesta u kojima neke stvari ne funkcioniraju na način na koji funkcioniraju u Zagrebu. Definitivno su mi pomogle da vidim tu širu sliku i da možda počnem primjećivati neke stvari koje do sada nisam primjećivala. Moja preporuka za sudjelovanje, odnosno uključenje u ovaj projekt bi bila svakako u smjeru toga da svi koji se žele uključiti će svakako dobiti iskustvo nekakvog novog ekstenzivnog rada i novih načina rada sa učenicima. Debata je vrlo specifična i zapravo bih rekla da na jedinstven način adresira i uspijeva riješiti ono što su problemi nastavnika, a pogotovo učenika. Nekome tko bi se htio uključiti u ovaj projekt ili ovakav nekakav projekt bi poručio da to svakako napravi kao sudionik, profesor, učenik i tako dalje. Stvarno možeš puno naučiti i dobiti dobro vođenje u nekakvom vlastitom istraživanju svijeta oko sebe, problema u njemu i osvještavanju da možeš napraviti neku promjenu. Rekla bih da je super, i da se priključe i to ne zato što sam pomogla u kreiranju ovog projekta, nego zato što rezultati projekta pokazuju da je projekt stvarno dobar. Mislim da ono što mladima najviše treba je da ih neko čuje i da im neko pomogne, jer gdje mladi nam najčešće ukazuju na neke probleme u tome da misle da mi odrasli ne shvaćamo njihove potrebe bitnima, a ovaj projekt je upravo suprotno. Koliko god mali ili možda nama u tom trenutku nebitan njihov problem bio, njima je bio značajan dovoljno da cijelu jednu školsku godinu rade na tome. Svatko ko se želi priključiti u ovo zapravo će dobiti nešto pozitivno iz toga, koliko god možda malo bilo. Definitivno će naučiti raditi sa drugim ljudima, naučit će možda uvidjeti potrebe nekih skupina koje do sada nisu možda primjećivali. Uključite se u debatni model građanskog odgoja i obrazovanja, pogotovo ako želite svojim učenicima i učenicima pružiti nešto novo, drugačije. Dok god mi u HDD-u provodimo taj model, do tada imate podršku. Nadamo se da će jednog dana u Hrvatskoj svi provoditi debatni model građanskog odgoja i obrazovanja, za to nam trebaju novi ljudi. Jedna osoba stvarno može napraviti promjenu. Možda neće promijeniti cijeli svijet iste sekunde, ali za tih 20-ak učenika koji će godinu dana raditi na određenom problemu, donijeti neko rješenje, imati dijalog, raspravu sa donositeljem odluka i u onom najboljem scenariju na kraju dovesti do neke promjene, stvarno može puno značiti za daljnju aktivaciju tih mladih. Tako da meni je to poruka, ako želite imati utjecaj, priključite se.